Dobar vam večer u Otvorenom. Suci i državni odvjetnici u bijelome štrajku zahtijevaju donošenje zakona o plaćama pravosudnih dužnosnika. Osim hitnih predmeta, sve je na čekanju. Vlada poručuje za zakon treba vremena, odbili su povišicu. Može li doći do dogovora tko će popustiti, vlada ili suci? Koliki će zastoj stvoriti novi štrajk? Naši gosti večeras u studiju, ministar pravosuđa Ivan Malenica. Dobar večer. Predsjednik Hrvatske udruge sudaca Damir Kontrec. Dobar večer. Predsjednik Hrvatske odvjetničke komore Robert Travaš. Dobar večer. I profesor s Pravnog fakulteta Viktor Gotovac. Dobar večer. Gospodo, dobro večer i dobrodošli u studiju Otvorenoga. Gospodine Kontrec, krenimo od vas. Dakle, imali ste ponudu na stolu, danas novi štrajk, zašto ste odbili ponudu? Pa prije svega, mi nismo prihvatili materijalna prava i to jedanput prošlu srijedu. Nismo odbijali dva puta kako se to u medijima govori, jer nikakvu novu ponudu nismo dobili. Druga stvar koju mislim da je bitno odmah na početku reći, mi samo tražimo ono što smo dogovorili u svibnju prošle godine. Dakle, da se ispoštuje dogovor koji je bio postignut u svibnju prošle godine. A to je da će se u drugoj fazi riješiti pitanje indeksacije plaća, platnih razreda i eventualno materijalnih prava koje će se dogovoriti. Priče o tome da radna skupina je radila su isto tako netočne. Radna skupina koja bi trebala iznjedriti prijedlog zakona je bila sazvana jedanput, čini mi se, u srpnju i još jedanput u listopadu. Iza toga radna skupina više nije radila. S obzirom na činjenicu da nismo mogli postići nikakav dogovor, da smo pisali ministru, premijeru, predsjedniku Vrhovnog suda, poslali smo pritužbu Europskoj komisiji. Nama nije preostalo drugo nego da poduzmemo ove mjere koje su se evo počele primjenjivati od danas na sudovima. I odmah na početku vidim da je u medijskom prostoru bilo jako puno priče o tome je li štrajk, uopće se ne radi o štrajku, nego mjerama upozorenja. Da li je taj naš protest uspio ili nije uspio? Mi smo zadovoljni odazivom kolega. Moram reći da me čudi da je ministarstvo barata samo s podacima o odgođenim ročištima, jer u mjerama su i suci viših sudova koji danas nisu imali ročište ili nemaju ročište i suci koji također su se izjasnili da poduzimaju mjere, a danas nisu imali ročište. Idemo odgovoriti na jedno po jedno. Idemo najprije ovo što ste rekli, gospodine Kontrec, gospodine Malenica, rekao je vezano za radnu skupinu i da se nije ispunio dogovor koji je bio postignut u svibnju. Je li se dogovor ispunio ili se dogovor nije ispunio? Dakle, mi smo u svibnju prošle godine, kao što vam je poznato, dakle, imali također štrajk sudaca koji je trajao 2 tjedna. Dakle, tijekom tog štrajka, neposredno nakon njega, sastali smo se i načelno dogovorili određene korake koji idu u tom smjeru poboljšavanja statusa sudaca i drugih pravosudnih dužnosnika. I mi smo prvi korak učinili sa izmjenama zakona o plaćama sudaca, gdje smo znatno povećali plaće svih sudaca, naravno i državnih odvjetnika. I tada je s tim izmjenama su najviše povećane plaće sucima prvog stupnja za 583 eura neto. I ono što je zapravo bio drugi korak, dakle, to je bio nastavak razgovora o indeksaciji, dakle, vezivanje rasta plaća sudaca uz neki parametar. Isto tako i sustav platnih razreda. Dakle, mi smo formirali radnu skupinu koja je nastavila sa radom. Je li se ona sastala samo jednom ili više puta? Ona se sastala 2 puta. A isto tako nekoliko sastanaka održano sa Udrugom hrvatskih sudaca o tim pitanjima o kojima smo razgovarali u okviru radne skupine. Budući da na radnoj skupini nismo mogli usuglasiti određene stvari vezano i za indeksaciju i platne razrede, obavili smo i nekoliko razgovora sa Udrugom hrvatskih sudaca izvan same radne skupine. Tako da se o tome razgovaralo više od 2 puta. Ovo drugo što ste spomenuli, ono što je predsjednik Udruge hrvatskih sudaca spomenuo, a tiče se današnjeg štrajka, dakle, prema podacima iz sustava e-spis, dakle, mi imamo podatke da je danas 35% ročišta odgođeno, a ako znamo da je prosječno odgađanje ročišta 13% dnevno,
onda smo došli do podatka da je 22% ročišta samo odgođeno danas na svim sudovima u Republici Hrvatskoj. Tako da, ne znam, podatak od 80% sudaca koji su uključeni u ovaj štrajk, na što se on točno odnosi? Da li se odnosi na sve suce ili samo na članove udruge i način na koji je to provjereno? Gospodine Kontrac. Provjereno je s podacima s terena, dakle iz ogranaka UHS-a, sa sudova. I ponavljam, nisu samo u pitanju bili odgode ročišta. Mi smo jasno dali i rekli da se neće odgađati ročišta u onim predmetima u kojima bi moglo doći do nenadoknadive štete za stranke. Dali smo isto tako obvezu sucima da vode računa da hitne predmete rješavaju. Dakle, ja ne znam, vjerojatno bi prema nečim stajalištima štrajk uspio da smo odgodili svih 2000 ročišta. Dakle, ne razumijem tu priču, ali cijela priča se svodi na to da nisu svi suci ti suci koji imaju samo ročišta danas. Dakle, u mjerama sudjeluju i suci županijskih sudova koji nisu u ročištima, suci viših sudova koji nemaju ročišta. Dakle, nije samo kriterij ročišta, kriterij po kojim se može ocjenjivati jesu li mjere upozorenja uspjele ili nisu uspjele. Gospodine Malenica, koji je vaš odgovor? Pa, evo, vidjeli smo danas u medijima. 22% i 80%, dosta su velike razlike. Dakle, mislim da kolega Kontrec koristi ovaj nekakve informacije i podatke dobivene iz anketnog upitnika koji je poslan svim članovima Udruge hrvatskih sudaca, dakako nisu svi suci članovi Udruge hrvatskih sudaca. Isto tako vidjeli smo i da je na drugom najvećem županijskom sudu u Splitu, županijskom sudu, dakle suci nisu štrajkali. Gospodine Gotovac, povela se isto tako jedna pravna rasprava. Imaju li suci pravo na štrajk i što je to štrajk ili mjere upozorenja? Pa kako je tumačenje prava? Pa staro je načelo rimskog prava, falsa nominacija non nocet. Dakle, vi nešto možete nazvati kako hoćete, ali sadržaj će definirati o čemu se radi. Činjenica da se ne obavljaju neki poslovi sudaca za vrijeme ovog što se naziva mjerama upozorenja jasno ukazuje da je tu zapravo uskrata jednog dijela rada. Uskrata rada kojim se namjerno drugoj strani stavlja u izvjesnost nastanak neke štete predstavlja jednu jednostavnu i jasnu definiciju štrajka. U tom smislu ovdje se radi o štrajku. Mi naravno nikada nećemo vjerovatno se naći u poziciji da to nedvojbeno utvrdimo, jer bi to trebali utvrditi sudovi. Sudovi bi trebali utvrditi radi li se tu o štrajku, odnosno županijski sud u prvom stupnju, poslije Vrhovni sud, radi li se tu o štrajku i da li je taj štrajk zakonit ili ne. Ja nisam čuo da je pokrenuta akcija u tom pogledu, a pretpostavljam i da se pokrene bile bi dva zapravo načina, ili da se suci izuzmu iz takvog odlučivanja, s obzirom da se radi o njihovim vlastitim aktivnostima, ili da zapravo odluče da se tu ne radi o štrajku. Je li to onda svojevrsna rupa u zakonu? Pa zapravo ova situacija nije uopće predviđena. Štrajk je nešto što poduzimaju radnici protiv poslodavca. Ovdje zapravo imamo jedan oblik poduzimanja jedne državne vlasti protiv druge ili druge dvije. I u tom pogledu ovdje se zapravo radi o nečem što, ja bih rekao, ide puno dublje u nekakvu teoriju koja se tiče uopće funkcioniranja države, a ne nečeg što bi bilo sušto radno pravo ili pitanje samo štrajka. Tako da u tom pogledu, ako je vaše pitanje da li bi ovo bio zakonit štrajk, kada bismo se dogovorili o tome da je to štrajk, onda to svakako ne bi mogao biti zakonit štrajk, jer iz sasvim formalnih razloga ne radi se o nečem što je pokrenuo sindikat, tu se ne radi o situaciji koja je vezana uz donošenje nekakve uredbe ili uz kolektivno pregovaranje. Dakle, postoje puno predfaza koje nisu preduzete, koje bi jasno ukazivale na nezakonitost takvog postupanja. Gospodine Kontra, su mjere upozorenja ili štrajk? Tu se mogu samo složiti sa time da si je u pitanju ustavno-pravno pitanje, a ne radno-pravno pitanje. Zakon o radu se ne odnosi na suce. Prava i dužnosti sudaca su regulirane Zakonom o sudovima. Jasno su propisane koja prava sucima pripada, a izbor, stegovni postupak je propisan Zakonom o Državnom sudbenom vijeću. I zato ovo nije štrajk u radno-pravnom smislu, ovako kako to profesor tumači, nego se radi o mjerama upozorenja. Ustavno-pravno sudbena vlast
suci koji predstavljaju sudbenu vlast žele da se konačno donese zakon koji će regulirati njihove plaće i ostala materijalna prava. I da to što će se regulirati ne ovisi više o volji niti jedne vlade, nek da to bude propisano zakonom. Profesore? Pa meni zapravo nije sasvim jasna ovdje situacija. Prije svega nisam nigdje našao spomen mjera upozorenja u Ustavu da bi to predstavljalo neko ustavno-pravno pitanje ako se dovodi u pitanje kuda to spada. Dakle, ovo ne spada nigdje. Ovo je eklatantno nepredviđeno uopće u podjeli vlasti našeg Ustava. Ovo je nešto što je apsolutno izvanredno u svom sadržaju. A što se tiče zahtjeva da bi se trebao donijeti zakon koji bi uredio neko pitanje, a da na to više nema utjecaj nikakva vlada, pa taj isti zakon bi predložila neka vlada i donio bi Sabor, kao što i svako uređenje zapravo ide tim putem. Tako da, ja bih rekao da se ovdje zapravo radi o mnogo, mnogo tautologija, nerazumijevanja i jednog razumljivog načina pritiska, ali načina pritiska za koji zapravo račun plaćaju građani čija se ročišta ne odvijaju. Gospodine Malenica, isto tako tijekom ove rasprave od kada je najavljen štrajk, čulo se isto tako razmišljanje i predsjednika Vrhovnog suda, gospodina Dobronića, i ustavne stručnjakinje Sanje Barić, da se zapravo ne poštuje trodioba vlasti u Hrvatskoj, da se ne poštuje sudbena vlast. Kako je zapravo vaš stav o tom? Pa ja ne znam temeljem čega oni to tvrde, s obzirom da smo zadnjih 5 godina 2 puta povećali plaće sucima, da smo na našu inicijativu, znači Ministarstva pravosuđa i uprave 2022. godine u ljeto krenuli u razgovore sa i Udrugom hrvatskih sudaca oko povećanja plaća, da su plaće prošle godine znatno rasle i da smo prošli tjedan ponudili materijalna prava kao nešto što su suci tražili, što je Udruga hrvatskih sudaca tražila. Međutim, odbili su to 2 puta, su to odbili. Dakle, ta materijalna prava zajedno sa prošlogodišnjim povećanjem za prvostupanjske suce, to bi bilo prosječno povećanje od 700 eura neto mjesečno. Tako da, evo, ne razumijem njihov taj stav, s obzirom da, evo, i Ministarstvo pravosuđa i uprave ulaže velike napore u poboljšanje pravosudne infrastrukture, povećavaju se i plaće službenicima i namještenicima u pravosuđu, a evo, nudimo novo povećanje sucima koje oni odbijaju. Gospodine Kontrec, je li upitna trodioba vlasti? Pa upitna je, naravno da je upitna i mislim da to što je napisala profesorica Barić, ja se osobno slažem s tim. Međutim, nemojmo baratati sa 580 eura povišice za prvostupanjske suce. Naime, prvostupanjski suci koji su imali 12 godina staža, prosječna je povišica 507 eura, sa 18 godina 517, a ne 583, sa 23 godine 518 eura, sa 34 godine staža 555 eura, sa 40 godina 558 eura. Dakle, ne govorimo o 583. Ovo 583 je ispalo u zadnjih 2 tjedna. Dobro, 500 plus, isto nisu baš loši. To su podaci iz centraliziranog obračuna plaće. Dakle, sustava iz kojeg, preko kojeg se isplaćuju plaće. U taj centar, centralni obračun plaća, vi imate uvid, mi nemamo. A ovo su vam podaci iz isplatnih lista koje ljudi imaju. A što se tiče povišica na drugom stupnju, te povišice su bile 255, 260, 270 eura. Dakle, drugi stupanj nije imao 700 eura. Kad vi stalno ponavljate u javnosti da su povećane plaće sucima, da će biti povećane plaće 700 eura, onda se to misli na sve suce, a to jednostavno nije točno. I ovo pitanje materijalnih prava je bilo pitanje koje smo tražili da se riješi u cjelovitom zakonu. A ne parcijalno, nego u cjelovitom zakonu. Idemo do gospodina Travaša. Gospodine Travaš, što se sada događa u praksi? Dakle, krenulo za te odgode ročišta, čuli smo brojke, ne slažu se obje strane ovdje koje su u sporu, kolike su te brojke točno, ali što se događa i 2 tjedna zastoje bijeloga štrajka, što bi donijelo? Pa evo, koji u večerašnjoj emisiji, ja osjećam da smo mi promatrači, a nismo igrači. Naravno, mi ovdje ne sudjelujemo u pregovorima, međutim smo kolateralne žrtve stranke i odvjetnici. Naime, evo vam primjera. Vi ste se danas pripremili za ovu emisiju, sve ste nas pozvali, svi smo mi došli i odjedanput prije emisije vama vaši kamermani kažu mi nismo zadovoljni i danas nećemo odraditi emisiju. To znači da emisije neće biti i to znači da... Nismo nikad imali takvu situaciju. Nadam se da ni nećete. To znači da emisija nije odrađena, ali to znači da niste dobili plaću za nešto što niste odradili. Znači svako odgođeno ročište znači odjetnicima gubitak prihoda
a u isto vrijeme, dok nemaju prihoda, prošle godine je to bilo puna 3 mjeseca, ne zbog sudaca, bilo je zbog sudaca 2 tjedna, dakle bio je dugotrajni štrajk sudskih službenika i namještenika. Međutim, u ta 3 mjeseca odvjetnici nisu imali prihoda jer je sve bilo blokirano, a u isto vrijeme su morali plaćati sva davanja mjesečna koja su dužni plaćati. Dakle, to je jedna situacija, prvenstveno su oštećene stranke, ali samim time je ugroženo i poslovanje odvjetnika, jer mi živimo od zastupanja stranaka, od odlazaka na sud i od ročišta i predmeta. Ja? Možete li procijeniti koliko će zaostataka sada biti? Ako ne znam, mi smo primijetili od ove godine zaostatke, naravno, broje se u mjesecima kad jedno ročište je odgođeno, ono se ne može zakazati odmah za 15 dana, iako bi mi to voljeli, nego prođe najmanje par mjeseci. Ja? Ono što se značajno primijetio se zastoj dosta u sudskom registru, u najvećem sudskom registru u Zagrebu, gdje se neke promjene nisu mogle mjesecima provesti, ali to je navodno bilo zbog nedostatka zaposlenika, a u svim drugim predmetima koliko su trajale te mjere, odnosno koliko je trajao štrajk namještenika i službenika i ove mjere upozorenja, za toliko se produžuje trajanje svakoga spora. Prema tome, svaka stranka koja je imala zakazano ročište, dobit će sljedeće ročište najranije sada za mjesec dana. Dakle, ova uputa predsjednika Vrhovnog suda apelira na sudce da kod otkazivanja ročišta zakažu što je prije moguće novo ročište. Mi danas smo dobili informacije od naših članova, a i osobno sam u uredu dobio neka rješenja o odgodama. U nekim rješenjima je određeno novo ročište od najkraćem razdoblju od mjesec dana, a u nekima nije. U onima kojima nije, gotovo je sigurno će proći više mjeseci do novog ročišta. Ministre, gospodine Kontrac, jesu li građani taoci ove situacije? Pa čujte, dakle, mi smo u dobroj vjeri prošli tjedan ponudili određeno povećanje za suce, i to povećanje koje se odnosi na ono što su oni tražili. I naravno, dakle, kao što smo vidjeli, oni su to odbili. Mi smo spremni i otvoreni za dijalog i daljnje razgovore, no ne želimo prihvatiti nikakve ultimatume i ucjene, a čuli smo ovih dana brojne takve situacije. Tako da mislim da samim odbijanjem prijedloga Ministarstva pravosuđa i uprave Udruga hrvatskih sudaca je preuzela odgovornost za ovaj štrajk, a isto tako i za sve posljedice koje proizlaze iz njega. A potpuno netočno. Za ovu situaciju je odgovorna vlada, odnosno odgovorno Ministarstvo pravosuđa, koje nije ispoštovalo dogovor koji smo imali. Dakle, taj dogovor da je bio ispoštovan, danas mi ne bi imali ovaj problem. Ako su točne ove tvrdnje koje je ministar iznio o odazivu za štrajk, onda ne vidim u čemu je problem kad je to vrlo mali broj ročišta odgođen. Što bi vas navjelo da ponovno sjednete za stol? Ministre, vi ste rekli da ste otvoreni za razgovor. Imate li neku drugu ponudu ili ostajete samo pri toj jednoj? Pa evo da zapravo Udruga hrvatskih sudaca prihvati ono što je tražila, a mi smo je ponudili, to su materijalna prava. Dakle, mi smo naravno otvoreni da kroz radnu skupinu pripremamo izmjene zakona o plaćama sudaca i drugih pravosudnih dužnosnika, da raspravimo o onim stvarima koje smo razgovarali prošle godine, a to su indeksacija i sustav platnih razreda. A u ovom trenutku, dakle, ponuda se odnosi na materijalna prava, dakle, ono što je Udruga hrvatskih sudaca i tražila, i evo, vjerujem da je to dovoljno dobar razlog da oni prihvate to i da prestane štrajk. Kad bi zakon mogao doći u neku finalnu verziju? Pa imamo tu, što se tiče samoga zakona, u okviru radne skupine vidjeli smo određene prijepore, pogotovo što se tiče platnih razreda. Isto tako, sustav indeksacije je nešto čemu treba dobro promisliti i naći adekvatan model za nešto što je novina bi bila u sustavu plaća u Republici Hrvatskoj. Tako da tu je potrebno u okviru radne skupine još poraditi na te dvije stvari. Što ako se u 2 tjedna ne dođe do nečega, gospodine Kontrac, što je vama prihvatljivo? Što biste vas navela ponovno sjednete za stol pregovarački? Mi smo spremni sjest za stol i večeras, i noćas, i sutra ujutro, ako se bude radilo o ponudi o kojoj mi možemo... Spremit ćemo mi jednu prostoriju, nema problema. Mi smo spremni za razgovore u svakom trenutku. Dobro, ali čujemo, dakle, za zakon će trebati ipak malo duže, ja? Pa da je radna skupina od listopada radila, već je mogla usuglasiti neke stavove, ako je u pitanju samo radna skupina.
A što se tiče indeksacije, dozvolite samo tu stvar, što se tiče indeksacije, neka javna poduzeća u Hrvatskoj za svoju plaću ima indeksaciju uvedenu. Mislim da ima Grad Zagreb, Holding. Nije to nekakva novina koja se traži, ali možemo raspravljati o tome što može biti indeks za to da se plaće ne moraju mijenjati izmjenom zakona ovako kako se to sad mora raditi. Profesor, indeksacija bi li bila dobro rješenje? Pa dobro, to je stvar dogovora dvije strane. Ja mislim da je zahtjev sudaca legitiman kao što je legitiman i stav vlade i to je predmet nekakvih razgovora u konačnici nekakvog rješenja koje će morati proći kroz Hrvatski sabor. Ta rješenja, slična rješenja su postojala u Gradu Zagrebu gdje su bila vezane rast plaća uz rast plaća u gospodarstvu Grada Zagreba i zapravo su u jednom času, a to se poneprije vidi, kada imate krizu, kada imate veliki odljev slabije plaćenih radnika, ostaju bolje plaćeni radnici, pa onda zapravo prosjek ubrzano raste, a vi se nalazite u krizi, to mogu biti traumatična iskustva koja mogu onda izaći ako se to zaista onda ne isplaćuje po tim nekakvim skalama. Ali ja bih rekao da su zapravo suci, s obzirom da se ipak radi o jednoj vrlo utjecajnoj i vrlo sofisticiranoj, važnoj vlasti, ali u svom broju razmjerno maloj, oni su zapravo, čini mi se, sad tek početak nečeg što će se događati. A to je da će, s obzirom na približavanje izbora, svakako jačati pritisci koji će ići prema tome da se u pogledu plaća iznude neki, pa ja bih rekao, ustupci. To će se poneprije ticati onog što dolazi sa plaćama državnih službenika i javnih službenika, što, ja bih rekao, vrlo skoro slijedi. Tako da mi se čini da ovo nije zapravo izdvojen slučaj, nego samo ulazak u jednu zonu u kojem ćemo prije izbora pokušavati, ili što je zapravo legitimno i zaočekivati, pokušavati za određene grupe ljudi čije plaće ovise o odlukama vlasti, javne vlasti, da li sabora, da li vlade, iznuditi neka rješenja. Tako da rekao bih da to se sve uklapa u nešto što nam slijedi u sljedeća 2 ili 3 mjeseca i gdje će se vjerojatno po pitanjima određenih industrijskih akcija snimiti još nekoliko sigurno emisija, ovisno o tome radi li se o znanstvenicima, o vertikali obrazovanja, o liječnicima koji će tražiti više. Tako da suci su započeli ovaj jedan proces koji će možda za vlast biti traumatičan, oporba će tu vjerojatno mnogo toga obećavati, nastojeći pridobiti možda jedan dio populacije na svoju stranu, ali zapravo ono što možda bi zaista bilo bitno i čini mi se da će biti propuštena jedna takva široka prilika kada se sada uređuju plaće u javnom sektoru, da su se možda i plaće svih dužnosnika, ne samo javnih službenika, državnih službenika, nego i državnih i pravosudnih dužnosnika, uključile u jedan zakon koji bi onda skalirao ta sva primanja koja dolaze iz javnog sektora i nekako vezao ih uz određena rješenja. To bi, pretpostavljam, bilo jedno sustavno i dobro rješenje na tragu nečeg što imaju i neke države u okruženju i možda bi onda izbjeglo da se svi skupa nekako stalno jedni s drugima uspoređujemo i na račun rasta kod jednih tražimo rast plaće kod drugih. Da ću vam priliku, ministre, da komentirate. Gospodine Travaš, slika pravosuđa u javnosti zaista je na vrlo niskim razinama. Sva istraživanja javnog mijenja pokazuju da povjerenje građana u pravosuđe vrlo slabo i nikakvo gotovo. Pa reći će, čula sam niz komentara da bijeli štrajk neće ništa značajno promijeniti jer je onako se ročišta jako teško zakazuju, kasne predmeti dugo traju. Je li to ključni problem? A ne bi se baš složio s tom konstatacijom. Mislim da nije ništa lošije ni bolje nego u nekim drugim zemljama kao na primjer Italija i tako dalje. Duže se čeka. Lošije ili bolje, ali građani nemaju povjerenje. Građani nemaju taj dojam, ali gledajte, u drugim zemljama se ročište čeka. Ovdje se radi o desetljećima zanemarivanja pravosuđa kroz sve vlasti još iz bivšeg sistema i ogromnim zaostacima koje treba odraditi. Mi naravno na tome radi i ministarstvo, rade i kolege suci, mislim da to ide puno na bolje. Hoću reći da mi uvijek kolegijalno podržavamo bolji status sudaca i smatramo da to jamči njihovu neovisnost. Jel? Jedino što apeliramo uvijek da se postigne dogovor da bi stranke mogle dobiti pravnu zaštitu, a mi da bi mogli obavljati svoju službu. Ne bi li profesija i čast trebala jamčiti neovisnost? Pa profesija i čast jamči neovisnost, ali znate, materijalna neovisnost je još veći jamac, dodatni jamac neovisnosti. Idemo prema kraju emisije, gospodine Kontras, idemo još malo konkretnih brojki. Je li točan podatak da je sada plaća prvostupanjskog suca oko 2200 eura prosječna, a drugostupanjskog oko 2500 eura? Jesu li to točni podaci? Da. Dobro. I koliko onda sada tražite? Je li to realno u hrvatskim prilikama tražiti više? Mi tražimo da se prvo svega izvrši indeksacija.
A što se tiče ovih koeficijenata o kojima se razgovara, to je ostavljeno za dio kad će se rješavati koeficijenti i državnih dužnosnika. Dakle, to je nešto o čemu se, će se raspravljati kad će se i državni dužnosnici sa svojim plaćama morati podići. Nije normalno da, neću se ja braniti sad ministra, ali nije normalno da ministar ima plaću 20 ili 30 u svom ministarstvu. Znate, postavlja se pitanje ko onda to u ministarstvu ima veću plaću od ministra. Je li normalno da je medijalna plaća ispod 1000 eura? Ako sad naravno da nije. Mislim, ali nije normalno kad govorimo o toj odnosu, ako netko rukovodi ministarstvom, da onda ministar ima manju plaću nego zaposlenici u ministarstvu. Ali to nije stvar. Zakone ne donose suci. Da, koliko povećanje sada tražite onda, konkretno? Mi tražimo da se donese zakon. I nismo došli još uopće u poziciju da raspravljamo bilo kakvom postotku. Gospodine Malenica, što bi bila jedna realna plaća za jednog suca u Hrvatskoj? Pa evo, ja bih istaknuo one podatke koje imamo iz centraliziranog obračuna plaća. To je zapravo da je prosjek plaće na općinskim sudovima 2260 eura, na županijskim sudovima 2680 i na vrhovnom 3460. Dakle, oko od 2200 do 3460 su plaće sudaca. Dakle, ta najniža plaća na općinskom sudu je gotovo 1000 eura veća od prosječne plaće u Republici Hrvatskoj. Naravno, dakle, mi smo spremni u okviru radne skupine nastaviti razgovarati u napređenju. Ponudili smo prošli tjedan dovećanje od 115 eura neto. Suci su to odbili, tako da evo na njima je zapravo potez. Slušam, gospodine Kontrec. Dakle, ovo o čemu ministar govori da si ponudio 115 eura povećanje plaće, to nije plaća. To su eventualno nekakva materijalna prava o kojima se tek treba raspravljati o tome dalje prijevoz 40 eura u Zagrebu ili 80. Idemo prema završnici emisije. Redamo gospodina Gotovca, gospodina Malenice. Dakle, imamo bijeli štrajk u tijeku. Najavljen za sada mjere upozorenja 2 tjedna. Kako će biti posljedice toga? Kako razriješiti situaciju? Idemo na gospodina Gotovca. Pa ja mislim da je uvijek stvar dogovora. Ali ono što treba imati na umu, to je da kada se ova situacija sada i riješi, vjerojatno će za neku sljedeću vladu, kogod ju obnosio i za nekog sljedećeg ministra, biti prvi zadatak da zapravo spriječi da se ovakve stvari u budućnosti događaju. Jer ovo zaista nije normalno stanje. Treba naći neki model kada se ove situacije, jer nedvojbeno je pravo sudaca da prosvjeduje, no ne da to čine na ovaj način, da se nađe neki model kako će se to rješavati, da li nekakvim mirenjima ili će to pretpostaviti neka druga rješenja, ali doista svrha sudstva je da pružaju tu ključnu ulogu. Ja mislim da je ključna nezavisnost sudstva, ona njihova čast i poštenje, ona njihova profesionalnost, a u situaciji kada je vrlo dvojbeno ili upitno da li je zakonito ovako postupanje, onda samo to zapravo nagriza uopće povjerenje u samo sudstvo. Hvala vam lijepo, gospodin Travaš. Ja samo na tragu onoga što ste vi predložili, evo mogu predložiti jednoj i drugoj strani da ih osobno pozivam na večer i neću ih pustiti do jutra ako će se noćas dogovoriti. Hvala vam lijepo, gospodin Kontrec. Nama je, ja ću ponovno reći, najznačajnije da se krene u proces donošenja zakona. Dakle, ako se može donijeti zakon o nekim drugim stvarima, a ne znamo kad će biti izbori, mi nismo krenuli ovu priču jučer, niti u sat pred same izbore. Dakle, mi raspravljamo o ovom problemu od 2022. Dakle, 2 godine. Hvala vam lijepa, gospodin Malenica, vaše zadnje. Pa evo, ja moram ponoviti da smo zadnjih 5 godina 2 puta povećali plaće sudaca i drugih pravosudnih dužnosnika, da smo prošli tjedan ponovo predložili novo povećanje. Ja vjerujem da ćemo sjesti razgovarati, da ćemo nastaviti raditi kroz radnu skupinu na donošenju zakona o plaćama sudaca i drugih pravosudnih dužnosnika i vjerujem da bi to značilo okončanje štrajka. Kratko. Samo jedno, vrlo kratko. 6% 1. ožujak 2019. je vraćeno ono što je oduzet krizni porez 2011. 12. ili 13. Dakle, to je bilo 1. ožujak 2019. Gospodo, hvala vam što ste bili gosti Otvorenog. Mi naravno pratimo sve u našim informativnim emisijama. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Želimo narodno ugodan ostatak večera uz programe Hrvatske radio televizije.